Zdravo svima i dobrodošli nazad na naš YouTube kanal. Danas ćemo razgovarati o nečemu što smatram izuzetno važnim u današnjem vremenu u razmišljanju svojom glavom. Živimo u dobu informacija. Nikada ranije u istoriji ljudi nisu bili izloženi tolikoj količini informacija i mišljenja kao danas. Televizija, radio, društvene mreže i internet, te svi su puni informacija i stavova. Međutim, da li je zaista dobro da slepo prihvatamo sve što čujemo? Prvo, važno je shvatiti da svaka informacija koju čujemo ili pročitamo dolazi iz određenog izvora sa svojim vlastitim interesima i motivima. Može se desiti da neki izvor želi promovirati određeni stav ili proizvod, bez obzira na istinitost informacije. Zbog toga je ključno da razmislimo o tome šta čujemo i analiziramo izvore. Kada analiziramo informacije koje nam dolaze, važno je imati na umu da mediji, kompanije i pojedinci često imaju svoje vlastite motive. Na primjer, komercijalni mediji često se finansiraju kroz oglašavanje, pa postoji interes da privuku što više čitalaca, gledatelja ili slušatelja. To može dovesti do senzacionalističkog izvještavanja ili izvještavanja koje naglašava kontroverze kako bi privuklo pažnju. S druge strane, politički lideri ili politički mediji mogu pokušati oblikovati javno mnijenje u skladu sa svojim političkim ciljevima. Oni mogu odabrati koje informacije će iznositi i kako će ih predstaviti kako bi podržali svoje stavove ili stranku. Ovo može dovesti do iskrivljenog prikaza stvarnosti. U komercijalnim situacijama, kompanije koje prodaju proizvode ili usluge također mogu koristiti marketinške strategije koje se oslanjaju na emocionalno uvjeravanje umjesto na činjenice. Naprimjer, reklama za određeni proizvod može pokušati stvoriti potrebu ili želju kod potrošača, bez obzira na stvarne prednosti tog proizvoda. Drugo, svako od nas ima svoj vlastiti um i sposobnost razmišljanja. Nismo robovi medija, političkih lidera ili popularnih ličnosti. Trebamo koristiti svoju sposobnost kritičkog razmišljanja kako bismo donijeli informirane odluke. To uključuje postavljanje pitanja poput, koja je svrha ove informacije i ko ima koristi od njenog širenja i da li postoji druga strana priče. Svako od nas ima svoju jedinstvenu sposobnost razmišljanja i mi nismo obavezani prihvatiti sve informacije koje nam se serviraju. Kritičko razmišljanje nam pomaže da dublje razumijemo svijet oko sebe. Kada smo izloženi informacijama, važno je postaviti ključna pitanja. Prvo, trebamo razmotriti svrhu informacije i namjere iza nje. Pitanja poput zašto se ovo objavljuje ili kome to koristi i pomažu nam razumjeti motivaciju iza informacije. Trebamo razmišljati o različitim perspektivama. Svaka priča ima više strana, pa je važno pitati se i postoji li drugačiji način gledanja na ovo. To nam omogućava bolje razumijevanje konteksta i složenosti situacije. Nadalje, provjeravanje izvora je ključno. Nije dovoljno samo prihvatiti informaciju, trebamo provjeriti vjerodostojnost izvora i potražiti potvrdu od više izvora kad god je to moguće. Kritičko razmišljanje nije ograničeno na jednokratnu odluku, već je proces koji se razvija kroz praksu. Kroz postavljanje pitanja, analizu i traženje dubljeg razumijevanja, možemo postati bolji analitičari i donositelji odluka. Na kraju, naša sposobnost kritičkog razmišljanja osnažuje nas da budemo odgovorni za svoje odluke i stavove. Nismo pasivni prijemnici informacija, već aktivni sudionici u oblikovanju vlastitih uvjerenja i mišljenja. Treće, trebamo cijeniti različitost mišljenja. Ljudi imaju različite perspektive i iskustva, i to je ono što čini svijet zanimljivim. Umjesto da se fokusiramo na potvrdu vlastitih stavova, trebali bismo slušati različite argumente i razmotriti ih otvorenog uma.
Različitost mišljenja je bogatstvo koje obogaćuje naše društvo. Ljudi dolaze iz različitih pozadina, kultura i iskustava, i svaka od tih perspektiva donosi nešto posebno. Kada cijenimo različitost mišljenja, otvaramo se prema novim idejama i rastemo kao osobe. Umjesto da se usmjeravamo samo na potvrdu vlastitih stavova, trebali bismo biti spremni slušati različite argumente i perspektive. To ne znači nužno da ćemo se složiti sa svakim mišljenjem, ali omogućava nam bolje razumijevanje razloga zbog kojih drugi ljudi razmišljaju na taj način. To također može dovesti do boljih rješenja i kompromisa kada se suočavamo s kompleksnim problemima. Kada razmotrimo različite argumente otvorenog uma, to nas čini intelektualno fleksibilnijim. Možemo razvijati dublje razumijevanje svijeta oko sebe i postati bolji kritički razmišljači. Otvorenost prema različitim perspektivama također promoviše toleranciju i poštovanje prema drugima, što je ključno za izgradnju harmoničnih zajednica. U suštini, cijenjenje različitosti mišljenja nam pomaže da izgradimo bogatiji i raznolikiji svijet, gdje se različite perspektive i ideje mogu sjediniti kako bi obogatile našu kulturu i našu sposobnost donošenja informiranih odluka. Konačno, važno je da ne zaboravimo svoj unutarnji kompas. Vaša intuicija i moralna vrijednost također igraju ključnu ulogu u donošenju odluka. Ako nešto zvuči sumnjivo ili protivno vašim uvjerenjima, ne ustručavajte se postaviti pitanja. U svijetu prepunom informacija, svi mi imamo odgovornost da budemo kritički razmišljajući pojedinci. Ne trebamo prihvatiti sve što čujemo, već trebamo postavljati pitanja, analizirati izvore i donositi informirane odluke. Samo tako možemo stvarati bolje društvo i budućnost. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, ne zaboravite ga lajkovati i pretplatiti se na kanal kako biste ostali u toku s budućim sadržajem. Vidimo se uskoro.